Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, i dobro nam došli u još jednu svakodnevnu, nadam se, i danas korisno za sve vas koji ćete u njemu pronaći neke savjete za rješavanje vlastitih problema. Naš je dragi prvi današnji gost, gospodin Ruđer Anić, odvjetnik, danas u svojstvu predstavnika Hrvatske udruge za mirenje, a tema našeg razgovora je medijacija. Dobro nam došli, gospodine Aniću. Hvala lijepo, hvala vam na pozivu i hvala vam na prilici da na ovaj način predstavim rad naše udruge, Hrvatske udruge za mirenje. Zapravo povod zašto sam vas pozvala uopće jest činjenica da mi se učinilo kako premalo ljudi zna za ovu pravnu mogućnost. Dakle, mirenje kao jednu od normalnih aktivnosti u rješavanju sporova, sudskih sporova, Zapad koristi najnormalnije i puno češće nego mi. Pa to je istina, tu ste potpuno u pravu. Postoji nekoliko razloga zbog kojih je mirenje relativno malo poznato. Naša udruga dosta radi na tome kako bi promovirala mirenje kao jedan alternativni način rješavanja sporova. Vi ste spomenuli da su to sudski sporovi, međutim to nisu nužno sudski. Ne moraju biti nužno pravni sudski sporovi. To mogu biti vrlo različiti sporovi u kojima se ljudi dapače mogu obratiti izmiritelju i prije pokretanja sudskog spora. Da, mi ćemo za početak pogledati kratki video u kojem će se postaviti ona najčešća pitanja, pa ćemo se referirajući se na taj video i mi baviti tom temom. Idemo pogledati. Mirenje ili medijacija je postupak u kojem stranke nastoje pregovorima sporazumno riješiti svoj spor uz pomoć treće nepristrane osobe, izmiriteljice ili izmiritelja. Mirenje je dobrovoljan postupak. U mirenju stranke vlastitim riječima iznose svoju stranu priče. Mirenje omogućuje mnoge kreativne mogućnosti za rješenje spora, dok sudska odluka pruža samo jednu uobičajenu soluciju. Mirenje najčešće završava sklapanjem nagodbe. Međutim, ako stranke ne uspiju sklopiti nagodbu, uvijek im ostaje sud kao alternativno rješenje. Dvije glavne aktivnosti Hrvatske udruge za mirenje jesu provođenje postupaka mirenja i educiranje izmiritelja. Javite nam se telefonom na 4811283 ili nas posjetite na web stranici www.mirenje.hr. Rado ćemo vam objasniti postupak mirenja i uputiti vas u proceduru. Javite se u Hrvatsku udrugu za mirenje. Dakle, ovo su ukratko, vrlo ste lijepo to objasnili u Hrvatskoj udruzi za mirenje, o čemu se zapravo radi. Ono što nismo uspjeli shvatiti jest o kakvoj vrsti sporova se može raditi da bismo evo, odlučili se za mirenje. Pa mirenjem se mogu riješiti praktički sve vrste sporova. Bilo da su to sporovi između partnerskih odnosa, dakle bračnih drugova, bilo da su to sporovi oko susjedskih prava, bilo da su to sporovi oko ostalih dakle, vrsta sporova koje se pojavljuju i gdje vrlo često ljudi traže zaštitu pred sudom. Dakle, može se raditi o dugovanju nekog iznosa, može se raditi također vrlo pogodna stvar za rješenje sporova su recimo sporovi između privrednih subjekata. Mm-hmm. I to se zapravo, što ste do sad prema vašem iskustvu ustanovili da se najčešće u Hrvatskoj traži? U kojim slučajevima najčešće posižu ljudi za medijacijom? Pa ljudi u Hrvatskoj posižu za medijacijom zapravo uvijek tamo gdje imaju, gdje shvaćaju da im mirenje ili medijacija omogućava da postupak, odnosno da dođu do rješenja svog spora
uzimajući spor u svoje vlastite ruke. Dakle, postupak mirenja je, kao što smo vidjeli na ovom dakle, videu, kao prvo neformalan postupak, kao drugo to je postupak koji je dobrovoljan. U mirenju, dakle, potrebna je suglasnost obje strane. Dakle, da bi uopće ušli u proces mirenja, potrebno je suglasnost da pristanu zapravo obje strane u sporu. Tako. To je jedan od nužnih preduvjeta. Tako. Dakle, sve vrste sporova se praktički mogu riješiti mirenjem na puno brži, na puno ekonomičniji i u krajnjoj liniji na zadovoljstvo obiju strana, odnosno ako ne na zadovoljstvo obiju strana, u tom slučaju, dakle, postizanjem nekakve nagodbe koja je prihvatljiva za obje strane. Ovdje smo u ovom videu vidjeli kako se zapravo cijela stvar može na neki način objasniti i tako da sud na kraju ostane alternativna metoda, a da mirenje bude nešto što je prvo. Meni se čini, a vi me ispravite ako griješim slobodno, da u Hrvatskoj to nije slučaj. Dakle, da moramo najprije doći do suda da bismo se sjetili ili zapravo negdje doznali da postoji i način druge vrste. Da, to je možda zbog toga što zapravo su ljudi premalo informirani da postoji i nekakav drugi način rješenja problema. Evo, ja vam se tu još jedanput zahvaljujem na prilici da upoznam javnost i vaše gledatelje sa tim drugim načinom rješenja problema. Ajmo reći da je to prvi način. Ajmo to pokušati promovirati tako, da to bude prvi način. Slažem se s vama, to bi trebao biti prvi način. Jedna od najvećih prednosti zapravo postupka mirenja je što u postupku mirenja stranke prilikom iznošenja njihovih stavova, prilikom prikazivanja činjenica, svaka, dakle, strana ima svoje viđenje priče, stranku nitko neće prekidati. Dakle, stranka će biti... Konačno može reći ono što zapravo nitko ne želi slušati. Tako ili je. Ima dojam da nitko ne želi slušati. Dakle, sud zanima pravo, sud zanimaju gole činjenice, sud ne zanima pozadina koja stoji iza cijele priče. Baš u razgovoru, zapravo medijacija je jedan razgovor koji često puta se vodi na jedan puno kultiviraniji i puno ljudski način nego što je to na sudu. Da, bitno je drukčije. Dakle, ovo je način na koji će vas saslušati. Cijeli proces zapravo može proći prilično bezbolno i na obostrano zadovoljstvo na kraju. Dviju praktički u početku zaračenih strana. Tako je, slažem se s vama. Zapravo, nama se čini da je najteži, ono što je najteže je zapravo privoliti strane da sjednu za stol. Da, a kako zapravo do toga uopće doći? Tu vi morate imati prilično strpljenja, psiholoških nekih vještina i sličnih stvari koje u pravu i nisu baš učestale. Da, slažem se s vama. Zapravo, ljudi su, kao što smo rekli, prvo slabo informirani. Kao drugo, ljudi poistovjećuju postupak mirenja sa mirnim rješenjem spora između dvije osobe. Međutim, zaista to nije isto kada dvije strane koje su u sukobu pokušavaju same riješiti taj sukob, u usporedbi s tim kao kada sjedi uz njih još jedna osoba koja kontrolira cijeli postupak, koja dakle, je nepristrana, koja daje jednaka prava objema strankama, koja ih je spremna saslušati, koja je spremna postavljanjem pitanja zapravo otkriti... Izvući na čistac ono što jest problem tako, spora. Tako. Da, dakle, uz ove pravničke vještine koje ste i vi osobno stjecali niz godina i niste se libili edukacija, imate i inozemna iskustva, imate, vlasnik ste i spomenice Domovinskog rata zbog projekta u kojem ste sudjelovali, pružali ste besplatnu socijalnu, pravnu i psihološku pomoć hrvatskim braniteljima, jesam u pravu? Jeste. Dakle, hoću ovo povezati upravo s tim da netko ko nosi
titulu ili certifikat izmiritelja. Zaista mora biti kompletna osoba koja uz pravnička znanja i vještine mora baratati ovim nekim pojmovima koje smo navodili i prije, dakle i biti vješt psiholog. Bez nekakvog posebnog certifikata, ali zapravo kao jedna kvalitetna ljudska osobina ovdje bitno dolazi do izražaja. Tako je, dakle, da bi osoba postala izmiritelj, ona mora proći obuku. Uvjet za dobivanje certifikata izmiritelja i za unošenje u registar registriranih izmiritelja pri Ministarstvu pravosuđa je da je osoba završila najmanje osnovnu obuku za izmiritelja. Međutim, zakon propisuje da su se izmiritelji dužni redovito usavršavati i redovito dalje obrazovati tako da osim osnovne obuke koja traje 40 sati, svaki izmiritelj, ukoliko želi dalje obnoviti svoju licencu, je dužan svake dvije godine završiti dodatnu obuku, odnosno usavršavanje u daljem trajanju od 20 sati. A Hrvatska udruga za mirenje zapravo uz to što miri i pomiruje i educira. Hrvatska... I danas, mislim sad, u ovim trenucima počinje jedna od radionica, da, mogu je tako nazvati. Je. Dakle, Hrvatska udruga za mirenje, osim što provodi postupke mirenja, također organizira i obuku za izmiritelje. Kako osnovnu obuku, tako i naprednu obuku. Postoji klub izmiritelja gdje naši članovi, a i ostale zainteresirane osobe, mogu doći i mogu čuti stvari kao što ste vi spomenuli ili iz psihologije ili iz metoda rješavanja sporova. Dakle, umijeća svađanja na kraju krajeva, različite stvari koje su ovdje dobrodošle vještine. Morate biti prilično kompletni, to je ono što je zapravo sukus cijele priče i što je moj doživljaj izmiritelja. Jer ako znamo da recimo primjerice u Hrvatskoj danas imamo more ljudi koji zbog dugovanja režijskih troškova koje ne mogu platiti su na različitim sudskim sporovima i sličnim stvarima, postoji li i ovdje takvo rješenje? Pa ja mislim... U takvim nekakvim nemogućnostima drugog. Dakle, ljudi ne mogu platiti, često im ne daju nekakvu obročnu otplatu da to uspiju riješiti. Jeste li pokušali, je li bilo nekakvih upita te vrste prema vama? Bilo je upita o rješavanju potrošačkih sporova, ovoga, dakle, u postupku mirenja. Kao što smo rekli, praktički svaki predmet pogodan za mirenje, odnosno pogodan je da se spor okonča nekakvom nagodbom. Ta nagodba može se sastojati u razno raznim ustupcima, odnosno razno raznim učinima jedne, odnosno druge. Jednih prema drugima. Jednih prema drugima, gdje zapravo, ukoliko je, recimo, na primjer, predmet spora isplata, zaista nije svejedno, ljudi misle često puta da je sporno jedino iznos. Međutim, kao što ste vi dobro rekli, ukoliko taj iznos uspijemo razlomiti na nekoliko obroka, ukoliko uz to eventualno možemo dati neke druge pogodnosti, postoji način da se, dakle, riješi... I tu nađe rješenje na obostrano zadovoljstvo. Tako. Dakle, to, zašto vas to pitam? Zato što pod ovrhama je zaista veliki broj građana Hrvatske, pa pokušavamo možda osvijestiti, evo, činjenicu da postoje još neke mogućnosti kojima se može pribjeći kad čovjek nema ili je iskoristio sve ono što je mislio da ima na raspolaganju. Tako je. Često puta zapravo se ljudi ne odlučuju na mirenje zato što kažu, ma, znam šta će mi druga strana reći. Mislim da to zaista nije tako i meni se u praksi dogodilo da se u postupku mirenja ustanovi da zapravo u pozadini spora leži nešto sasvim drugo. Da, ovo je zapravo, u medijaciji nisu isključene emocije, to je osnovna razlika između suda
i postupka mirenja, gdje konačno možete reći stvar onako kako je vi vidite, pa druga strana može reći opet onako kako je ona vidi, a zato imate tu jednu neutralnu, nepristranu osobu koja zapravo odvaže jedno i drugo i ponudi neko rješenje, jer vi na koncu i ponudite neko rješenje. I da i ne, zapravo mi nastojimo da strane same dođu do rješenja koje bi im bilo prihvatljivo. Naprimjer, jedna od posebnosti medijacije je da su mogući i odvojeni sastanci sa svakom stranom. To je zapravo jedan alat koji se koristi vrlo često, gdje onda medijator, dakle, razgovarajući samo sa jednom stranom, a naravno dajući nakon toga i drugoj strani priliku da se u jednom razgovoru samo s njim ili samo s njom, iznese neke stvari koje možda u tom trenutku ne želi da čuje druga strana. U tom slučaju je naravno medijator obavezan čuvati kao tajnu ono što mu je strana u tom, tako bih rekao, privatnom sastanku povjerila, i drugoj strani može prenijeti ono što mu je ta strana rekla, samo ukoliko ga druga strana posebno na to ovlasti. Aha. Dakle, gotovo ispovjedna tajna. Odvjetnička tajna. Skoro ispovjedna tajna. Vojna, državna, dakle na najvišoj razini. Tako, tako. Tu je bitno jako povjerenje. Dakle, vidjeli smo i u filmiću da se izmiritelj u bilo kojem trenutku, da ga možemo sami birati, dakle stranke same biraju izmiritelja i u bilo kojem trenutku ga mogu promijeniti ako njime nisu zadovoljni. Tako je, dakle, postupak je neobavezan, postupak je dobrovoljan. Kad kažemo da je neformalan, on naravno postoje neke formalnosti koje morate ispuniti. Međutim, neformalan je utoliko što se ne vodi, recimo, zapisnik. Sve bilješke, cijeli spis se nakon mirenja, osim ukoliko je zaključena nagodba, uništava. Još jedna, ne ostavlja nikakav trag iza sebe. Ne ostavlja nikakav trag. Dakle, još jedna od prednosti mirenja je što je mirenje povjerljivo. Dakle, iz mirenja je u principu isključena javnost, osim ako ovoga strane ne žele da u postupku mirenja sudjeluju još neke druge osobe. Dakle, sve je na izbor zapravo stranaka u procesu mirenja. Sve je na izbor stranaka u procesu mirenja. Izmiritelj je jedna osoba koja je nepristrana. Izmiritelj je osoba koja je neutralna. Izmiritelj je osoba koja pomaže stranama u sukobu da zapravo dođu same do rješenja. Najboljeg mogućeg rješenja. Tako, koje na obostranu korist. Tako. Uglavnom su dvije strane u pitanju, jel? Ima i slučajeva kad ih je više uključeno. Pa ima i slučajeva kad je uključeno više strana. Je li to onda zahtjevnije? Je, pa samim time što je veći broj strana u postupku. To je onda sigurno zahtjevnije. Tako. Da. To zvuči prilično onako. Hrvatska udruga za mirenje ima posla, a mogla bi ga imati i više. Još nekoliko ovakvih emisija i zatrpat ćemo vas. Pa evo, ja mislim da bi se svi mi veselili da nas ovoga zatrpate. Tu je postupak mirenja, dakle, nije besplatan. Naravno. Plaća se naknada za rad udruge, plaća se naknada za rad izmiritelja. Međutim, moram napomenuti, kao što ste mi vi rekli prije toga dok smo razgovarali o ovoga vani, postoje dani otvorenih vrata. Svake godine to pripremamo negdje u 9. mjesecu ili u 10. mjesecu. Kad traju dani medijacije. Kad traju dani medijacije i svi zahtjevi koji se zaprime u tom razdoblju su za stranke besplatne. Dobro, sad onaj dio koji će vjerojatno naši gledatelje zanimati, a to je oni imaju nekakav neraščišćen račun, sad su u tome sami, s drugom stranom ne razgovaraju. Tako je. Što im je činiti? Dakle, javiti se prije svega Hrvatskoj udruzi za mirenje i kako onda teče daljnji postupak. Hoćete li vi uključiti ili pokušati uključiti drugu stranu u postupak ili... Da, postupak, dakle, može započeti na dva načina. Jedan je način da stranke suglasno predlože postupak, da se provede postupak mirenja,
A drugi način je da se Hrvatskoj udruzi za mirenje obrati samo jedna strana, koja onda navede dakle, prvenstveno podatke o protivnoj strani, navede ukratko o čemu se radi, u čemu je problem. Kad se takav zahtjev zaprimi, naša udruga kontaktira drugu stranu, objašnjavajući mu da je u udrugu pristupila prva strana, uh-huh. da želi da postoji između njih spor i da želi spor riješiti mirnim putem i u tom slučaju se dakle traži suglasnost i druge strane za provođenje postupka mira. Uh-huh. Ono što također nisam pitala, to je što ako su stranke u sporu već dobile sudsku presudu i s njome se ne slažu, dakle i dalje nisu zadovoljni, može li se onda ući u postupak mirenja? Naravno, i nakon sudske presude? Naravno, stranke mogu u bilo kojem trenutku odlučiti riješiti svoj spor svoj spor nagodno. Dakle, čak i u trenutku kada je recimo presuda možda već pravomoćna, jer mislim da je vrlo važno napomenuti da kad imate presudu, ako se radi recimo o novčanom potraživanju, kad imate presudu vi još uvijek nemate novca. Dakle, i to je, bojim se, vrlo čest slučaj. Tako je. Završetkom sudskog postupka vas čeka često puta još vrlo dugotrajan i mukotrpan put naplate kroz ovršni postupak. Što se opet sve može puno brže i puno jednostavnije. Kraće će trajati, manje će biti zateznih kamata. Manji su i troškovi zapravo u konačnici, jer ja bih rekla sad, ne znam, hoću pogoditi, ali čini mi se ovo rješenje putem izmirbe nekako i povoljnije. Pa, od sudskih troškova, odvjetničkih troškova i svega onoga što vas čeka nakon. Mislim da da, jer ovoga, dakle, jedno je ovo što ste vi rekli da teku kamate. Kamate su prilično visoke. S druge strane, vi ne možete nikada biti sigurni da ćete 100% dobiti spor. Vi sa svoje strane imate svoju verziju događaja, svoju verziju spora. Druga strana jednako tako ima svoje argumente, inače vrlo vjerojatno ne bi niti bili ovoga na sudu. S druge strane, često puta se dogodi da osoba koja je dužnik nema nekakvu vidljivu imovinu ili čak možda nema vlastite imovine, ali je u interesu da riješi spor pa će na taj način angažirati, odnosno možda čak u krajnjoj liniji pozajmiti novac od nekoga kako bi riješila zapravo taj problem koji i nju muči. Prednosti u takvom slučaju su, dakle, dužnik neće plaćati kamate, neće plaćati troškove itd. A vjerovnik će u tom slučaju brže doći do svog novca i zapravo sigurno je da će ga imati, jer jedna vrlo važna stvar koju treba reći kod postignute nagodbe je da nagodbu u pravilu stranke poštuju, jer je ona izraz njihove volje. Ima li kakvih konsekvenciji u slučaju da ne? Naravno, dakle, tu treba napomenuti da je nagodba koja se zaključi pred Hrvatskom udrugom za mirenje ima značaj ovršne isprave. Znači, ukoliko ste vi zaključili nagodbu u postupku mirenja, vi ste praktički preskočili cijeli prvostupanjski postupak i cijeli drugostupanjski postupak. Imate konačnu stvar na temelju koje možete dalje pokrenuti. Da, meni se ovo čini kao dobar izbor. Vjerujem da sam našim gledateljima pojasnili neka od temeljnih pitanja. Na kraju krajeva informirali ih o tome kada i u kojim slučajevima, a gotovo u svakom se to može, treba posegnuti za medijacijom, treba samo nazvati Hrvatsku udrugu za medijaciju, za mirenje i treba ispuniti nekakav obrazac, pretpostavljam. Treba ispuniti obrazac, mm-hmm. kao što smo rekli, znači prije ovoga započinjenja mirenja stranka popunja obrazac u kojem daje svoje podatke, daje podatke daje podatke kontakt druge mm-hmm. strane i naravno kratko opis spora o čemu se radi.
čini se vrlo jednostavno. Ne znam zašto češće ne posežemo za ovim modelom rješavanja sporova. Koliko posto onako odokativnom metodom je uspjelo mirenja prema vašem iskustvu? Pa, ja... To je zapravo vrlo teško reći, jer osim mirenja, pred Hrvatskom udrugom za mirenje, postoje i druge ustanove koje mogu provoditi postupak mirenja. Recimo, sudovi provode postupak mirenja. Ja bih rekao da je zaključenje nagodbe često puta, recimo, po mojoj procjeni, negdje 70, možda čak i više posto uspješno. Dakle, situacija je win-win na kraju pomirbenog procesa. I jedna i druga strana odlaze zadovoljne. Ja ne vidim razloga zašto bismo uopće doveli sebe do toga da se mrcvarimo po sudu. Mislim da zapravo ljudi mogu mirno razgovarati. Ako tu još sjedi i osoba koja je puna znanja i može odgovoriti na svako od naših pitanja, koliko traje u principu jedan postupak mirenja? Postupak mirenja ne mora biti i često puta nije zaključen na prvom sastanku. Ja evo sad trenutno, ne kao izmiritelj, nego kao punomoćnik, vodim dva postupka mirenja u kojem u jednom smo imali već dva sastanka, dogovoren je treći sastanak. U jednom sam imao prvi sastanak i dogovoren je nakon toga odmah drugi sastanak. Dakle, i tu je prisutna dobrovoljnost. Nije rečeno da se može svaki spor riješiti na nagodbom. Dakle, sigurno je da postoje sporovi... Gdje će uvijek biti jedna strana manje zadovoljna, pa će se to razvući i rastegnuti, ali bar smo probali pa... To je jedno. Drugo, nije svaki spor podoban za mirenje u svakom trenutku. Dakle, nekad je potrebno da prođe određeno vrijeme da stranke zapravo vide... Da se emocije malo stišaju. Da se emocije stišaju, da vide da im se zapravo sudski postupak u krajnjoj liniji ne isplati, da vrijeme prolazi, da rješenja nema, da cijelo vrijeme imaju nešto što ih tišti, jer spor je zapravo problem, dakle, govorimo o sudskom sporu, spor je problem i za jednu i za drugu stranu. Dakle, i za tužitelja i za tuženika. Dakle, uvijek imamo opciju, ako vam netko kaže tužit ću vas, odmah posegnuti za mirenjem. Tako je, tako je. Zapravo bi to bilo idealno, preventivno. Može, upravo ste. Dobro, uglavnom Hrvatska udruga za mirenje ima više od 700 članova. Tko su sve članovi? Često puta se misli da članovi mogu biti samo pravnici. Međutim, to nije slučaj. Uh-huh. Dakle, članovi Hrvatske udruge za mirenje su osobe, dakle, od studenata pa sve do umirovljenika, koji su odlučili zapravo, osim što će nakon završetka obuke dobiti licencu za izmiritelja, meni osobno je to donijelo jedan novi pogled, jedan novi pristup životu i rješavanju sporova. I vašoj pravnoj profesiji na kraju krajeva. Tako i rješavanju sporova i sukoba inače. Dakle, tu su ljudi najrazličitijih zanimanja. Pravnici su vjerojatno najzastupljeniji. Međutim, imamo ljude iz pojedinih struka, recimo građevinske vještake, ima socijalnih radnika, ima psihologa, ima... Dakle, cijela lepeza profesija. Cijela lepeza profesija je zastupljena ovoga u našoj udruzi. Ja vam zahvaljujem što ste nam razjasnili i upoznali nas s procesom mirenja. Nadam se da će neki od naših gledatelja iz ovoga izvući svojevrsnu korist. Zahvaljujem vam na vašem vremenu i hvala što ste bili naš gost. Hvala vama i hvala vašim gledateljima na pažnji i nadam se da će... Da će ovo ipak biti prvi izbor. Da će ovo ipak biti, kao što ste vi lijepo rekli, prvi izbor u slučaju spora. Hvala najljepše. Hvala vama. Malo ćemo zasvirati, a onda u svijet umjetnosti. Thank you.
Puno vremena je prošlo, reci kako si, da te ljuti onaj što ti ljubav donosi. Ma nemoj da se brineš, ti si žena posebna. Gledao sam neke slike, promijenilo se sve. Sad u ruci imaš dijete i skroz je na tebe. Ti imaš sve što sam za te molio. Ma samo ostani ono što i jesi, najbolja od svih. Opet im pokaži i nemoj nikada pogled spustiti, ni smijeh izgubiti. Ma samo ostani ono što i jesi, najljepša od svih. Opet im pokaži i nemoj nikada glavu spustiti, ni smijeh izgubiti. Kada nevolje te stisnu i prođu godine, kada pomisliš da nitko ne mari za tebe, znaj da jedno srce uvijek gleda u tebe. Ma samo ostani ono što i jesi, najbolja od svih. Opet im pokaži i nemoj nikada pogled spustiti, ni smijeh izgubiti. Ma samo ostani ono što i jesi, najljepša od svih. Opet im pokaži i nemoj nikada glavu spustiti, ni smijeh izgubiti. Oh, i nemoj nikada glavu spustiti. Nakon prava, evo malo umjetnosti, da se malo odmorimo, predahnemo i u lijepom tonu završimo emisiju. Imam dvoje krasnih gosti odmah do mene, gospodin Marko Jelić, mladi glumac. Dobar dan. Došli. Dobar dan. I Frana Marija Vranković, uspješna redateljica, umjetnica sve u svemu, žena koja govori more jezika. Svašta zna. Evo sad mi dobro neugodno. Nam došli. Nemojte da vam bude neugodno. Nosite tako jedno lijepo neobično ime. Dubrovačko. Tako i 16. stoljeća. Eto sad znamo svašta nešto. Otkud i u vašem ima imenu. Frana. Frana i Marija, dakle oba su prekrasna. Ne znam se koja je ljepše. Hvala. Danas ja sam vas potpisala kao redateljicu. Je li to u redu? To je potpuno u redu. Završili su nam drugi dani ogranka mladih. Kakve su impresije?
odlične. Odlične. Nadam se da se Marko slaže da su zaista odlične. Da, odlične su impresije. Mm-hmm. Posjećenost veća nego što smo mogli uopće očekivati. Imali smo u petak, prošli petak, desetominutnih predstava na kojima smo očekivali oko 50-ak tako ljudi. Postavili, i niste bili pripravni na ono što se zapravo dogodilo? Postavili smo cijelo gledalište, premjestili izložbu tako da gledatelji mogu gledati predstave, okrenuti se, vidjeti izložbu. I onda je krenula masa ljudi, tako da već nekih 15 minuta prije početka samih predstava smo bili prepuni. Mislim da smo sve sjedalice koje postoje u Gaveli, koje nisu fiksne, donijeli u atri i zaista... Morat ćete potražiti, mislim, neki iduće godine neki krov nad glavom koji nosi nešto više mjesta ili uključiti više lokacija. Ili se tako mi se čini. Kako se selimo po Gaveli? Prošle godine smo bili u atriju balkona, ove godine smo bili u velikom atriju, pa ako bude sreće, barem za taj centralni događaj iduće godine, ako nam opet Gavela otvori svoja vrata, da centralni događaj imamo u samoj dvorani, to bi bilo divno. Da, Marko, ogranak mladih kao ogranak mladih, možeš li nam ga ukratko predstaviti? Pa, što, mislim da... kako, otkud, čem, zašto? Mislim da... Ogranak mladih je na neki način bila potreba mladih umjetnika da naprave nekakvo mjesto gdje se mogu oglašavati zapravo. Učiniti se vidljivima, jer jako puno mladih, kvalitetnih ljudi ostane zapravo nevidljivo u tom umjetničkom smislu. I onda smo htjeli napraviti jednu platformu, jedno mjesto okupljanja umjetnika i zapravo ljudi koji njih trebaju. U tome još nismo posve uspjeli. Naravno. Polako, tek su drugi dani iza vas. Tako da to polako gradimo. Dakle, to je bila osnovna ideja da, zašto ste uopće krenuli u ovaj projekt. Da. Da. Htjeli smo zapravo predstaviti mlade umjetnike iz područja dramskog uglavnog karaktera. Stvaralaštva. Ono što su prvi dani donijeli, ste dobro iskoristili. To iskustvo ste upotrijebili i ove godine. Da, upotrijebili smo naravno iskustvo, gledali smo što su nam bile dobre strane prošle godine, koji su nam bili eventualni nedostaci, gdje smo bili jači, gdje smo bili slabiji. I onda smo na temelju toga krenuli raditi program cijeli ovogodišnjih dana, gdje smo zapravo stavili još veću pažnju prema tome da uspostavimo dijalog i kontakt sa starijim kolegama. Mm-hmm. Ne samo... To je onaj lijepi dio. Da. Zapravo, da. S obzirom na more glumaca mladih, općenito, mislim da je velik broj i mladih redatelja, jel tako? Ima velik broj zapravo dramskih uključenih stvaralaca na neki način, a broj kazališta, produkcija i svega ne raste. Srazmjerno novim obrazovanim, talentiranim, ne može se to osporiti, mladim ljudima. Zapravo je najveći problem kostimografa. To je problem o kojem se uglavnom u Srbiji govori, o problemu glumaca, kojih da, ove godine upisalo je 64, ali recimo na kostimografiji godišnje upisuje na TTF-u 30 i preko 30 ljudi ocijek kostimografije. Što sad vi ako uzmete u obzir koliko predstava ima i koliko kostimografa radi, vi se zaista pitate Čemu se ti ljudi i što oni rade, da televizija ima određene potrebe, ali ne znam, ja kad god sretnem ovako nekakva setove, to se uvijek vrte 3-4 ista imena kostimografa i 3-4 ista asistenta. Tako da je njima apsolutno najteže. Mi smo sad na danima mogli predstaviti dvije odlične mlade kostimografkinje. Pošaljite ih odmah nama u emisiju. Mi ćemo ih rado predstaviti i učiniti sa svoje strane koliko je to moguće vidljivima. Da pače, vrlo rado volimo dati prostor mladim ljudima. Mislim da smo tu udruženi na neki način jer to je i vaša misija. Da, apsolutno. Tako da eto, uspjeli smo barem njih dvije predstaviti. I to je neko pitanje kojim se apsolutno isto bi se mogli u budućnosti pozabaviti. To su sve ljudi koji studiraju na državni proračun. Znači, nisu to privatni fakulteti, su u redu. Vi platite, studirate, nikakav problem. Ali čemu se toliko novac ulaže u obrazovanje ako nema posla? Upravo. Jer onda to. Imamo začarani krug iz kojeg nikad nećemo izaći. I onda na kraju se dogodi to da većina ljudi ode van, što je opet veliki
trošak na sam proračun. Ali mi vidimo koliko vrijede tek kad se uspješni vrate u domovinu. I to je onaj lijepi dio. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno. U svakom slučaju vi ustrajete u tome da učinite neke pomake. Da. Ne samo vidljivosti, nego evo i produkciji na neki način. Ajmo raditi, ajmo slagati, pa nešto će se zajedno pomaknuti s mjesta. Pa da, zapravo je vjerojatno to fenomen svakog grada i medija kao takvih, je da vi zapravo uvijek imate vidljivo, vrlo malen postotak je vidljiv. Uh-huh. A sve ostalo je nevidljivo. E sad, problem je danas što onaj nevidljivi dio je zaista nevidljiv. Nije kao nekoć da je nevidljiv dio tu radi, ali se ne vidi, ne vuče se toliko po medijima. Nego zaista ne radi. Nego zaista ne radi taj nevidljivi dio. To jest, nevidljivi dio radi, oni koji rade, rade za džaba. Volontiraju. Pa, volontiraju. Recimo to tako, recimo da ulažu. Ono što se događa, to je lijepo da ljudi ulažu, ja se s tim potpuno slažem, ali isto tako razumijem čovjeka koji kad ulaže 20 godina, nakon 20 godina kaže, pa ja više ne želim volontirati. Pa mislim, niti u redu, jer čovjek od nečega mora živjeti. Naravno. Školovao se, obrazovao se, radio na sebi i očekuje da to što on radi, onaj tko o tome može odlučiti, vrednuje na način da mu da posao. Ne nužno stalni. Jer točno. Umjetnička zanimanja točno. Nekako ni ne doživljavamo kao zaposlenje za do mirovine, nego da. U novije vrijeme sve više ima freelancera, sve više zapravo ljudi pokušava raditi na 100 strana, jer si na taj način osigurava egzistenciju. Točno. I kreativnost. I kreativnost. Puno kreativnije kad radite s novom ekipom nego stalno s istom. Što je vrlo važno. Ono što mi se učini često kao problem jest kako ima jako puno mladih, talentiranih i nevidljivih ljudi, da tako isto ima i puno, recimo, dobrih, unosnih i sličnih poslova za koje su audicije prilično nevidljive. Kako sam vas... Da. Zašto ste umukli oboje? Ja imam s audicijama sad u zadnjem, na zadnjoj, odnosno predstavi koju ću sad raditi, za koju sam radila audiciju, upravo sam htjela imati jedan širi uvid u glumce koji bi htjeli raditi. Sam raspisala audiciju za ulogu na koju se je javilo dosta ljudi, ali onda kad je trebalo doći na termin audicije za koju je zaista trebalo pripremiti pjesmu, došla mi je jedna jedina glumica. Pa onda isto, tako, bar njoj niste je imali odlično. Problem. Ona je dobila ulogu bez problema, ja sam jako sretna s njom i mi je došla ta jedna koja je došla je odlična. Evo, tako da, nisam da, to je mogla... tako moralo biti. Ali jeste ali li je Marko, recimo, čuli za tako neke audicije za koje ste čuli tek nakon što su se one dogodile? Naravno. Većina mladih glumaca pa, se zna požaliti na ovo, a vama kao evo nekoj instituciji koja i o tome treba voditi brigu i na neki način pomicati i to, s mrtve točke, ja se žalim u njeno ime i u njihovo, više ih je. Dakle, vama to nije prvi glas? Ne, naravno da nije. Mislim, to je nekakva postala uobičajena praksa. U Hrvatskoj, mislim, općenito, to nema veze sad samo sa glumom, sa kazalištem. To je nekako, mislim, svima već jasno. Mm-hmm. A upravo zbog toga smo mi ovdje. Pa zato želim da ovaj razgovor bude konstruktivan, da nešto svi zajedno pomaknemo s mjesta, jer zaista mislim da su mlade generacije glumaca, redatelja, općenito umjetničkih zanimanja, vrlo talentirane, beskrajno pametne, obrazovane i čini mi se da svi zajedno samo možemo i napraviti nekakav pomak, ovako pojedinačno, bojim se, da. Teško. Meni se čini da bi došlo do pomaka da se moraju uključiti sve generacije. Zato ste vi uključili i starije kolege. Da. Tako. Ali opet, postoji nekakvi jazovi generacijski, koji su posve razumljivi. Da, to ali... imamo i doma svi. Da. I onda je zapravo pravo pitanje kako pomiriti. Kako evo sad pomirit? Je čovjek za medijaciju otišao. Mogli smo možda to riješiti da pravnim putem. Kako? To je pitanje. Kako zapravo pomiriti taj jaz između generacija, jaz između sistema, svaki sistem nosi određeni zapravo vokabular u glavi koji postane vaše misli. I onda vi mislite na njemu. Jednostavno je to je tako. I onda kako zapravo pomiriti nekoliko različitih sustava koji žive istovremeno
To još ne znam. Da, vi ste rekli da ste pokušali uključiti, odnosno da vam je želja i uključili ste starije kolege. Na koji način? Profesor Kunčević je održao predavanje o povijesti dubrovačkih ljetnih igara s aspekta ambijentalnog kazališta, gdje je zaista napravio jedan odličan i detaljan presjek baš iz naše struke. Koja je to posebnost dubrovačkog kazališta, zašto baš ono? I ono što je divno je što on završio svoje predavanje sa zapravo uputom nama da to je ambijentalnost kako je funkcionirala u tom vremenu. Vi u svom vremenu morate naći svoju ambijentalnost. Mm-hmm. Ali ono što je on upozorio i što nas je sve pozvao, to je nemojte zaboraviti što je bilo i što općenito... I na tome zapravo gradite sve ono što će biti. To je to. Radite svoje, ali imajte svijest o onom što je bilo prije i ono što je upozorio na početku samo mi je bilo nemojte misliti da svijet počinje od vas. Tako da to su prilično dobri savjeti. Čini mi se da je to vrlo korisno ako čovjeku to napravi onaj konačan switch u glavi, da zaista počne razmišljati na način da i prije njega postojalo nešto i da on to nešto što je već postojalo može nadograditi i dati svoj obol tome da bi buduće generacije opet imale što nadograđivati. Upravo. Vi, ako ste to tako shvatili, profesor Kunčević, pretpostavljam, nije bio jedini kojeg ste uspjeli uključiti? Naravno da nije. To je bio profesor Svrtan koji nam je dao, ustupio i prostor. I krov nad glavom, da. Da, i koji nas podržava zaista od kad smo došli prvi put sa idejom poluartikuliranom, mi bi imali nekakvu manifestaciju, što je bilo prije 3 godine, odmah je došao i rekao može, dođite s konkretnim prijedlogom. Tako da je to isto primjer jedne odlične suradnje gdje dođu, vi kad ste, neki su ljudi odmah genijalni pa znaju doći sa kompletno razrađenim prijedlogom projekta. Ali to nije uvijek slučaj, pogotovo recimo ovako u ogranku mladih gdje nas je trenutno 65. To je 65 to različitih ljudi. Da, ali kad su to sve naravno, ljudi svi ste koji vrlo su osebujni, to su umjetnici. Da. I vi dođete sa puno prijedloga, treba to usuglasiti u jedan konkretni. Recimo, to je divno kad tako dođete jednom ravnatelju kazališta koji je odmah otvoren za suradnju i koji kaže ponudite mi nekoliko varijanta pa ćemo se odmah dogovoriti. Zaista, dogovorili smo se. Tako je i bilo. Da. Onda tu je Filip Šovagović koji nam je održao prekrasan koncert na zadnjem danu. I općenito glumci Gavele koji su dosta dobro se odazvali na sama događanja, tako da su oni bili u publici i ono što je jako bitno, poslije nam dali savjete za ove stvari poput espijade gdje smo zaista sudjelovali samo mi iz ogranka mladih. Onda su oni ostali poslije i davali nam komentare na ono što su vidjeli, što je isto neprocjenjivo. I konstruktivne kritike, naravno, to dobro dođe. A na večeri poezije su recitirali stariji glumci, već etablirani glumci sa mlađim kolegama. Tu nismo bili samo mi iz ogranka, tu su bili i studenti. Mm-hmm. Tako da to je zaista bio, na večeri poezije smo imali spoj od studenata preko nas iz ogranka mladih do već etabliranih glumaca, što je isto bilo prekrasno. I također na kazališnom kvizu smo imali dvije ekipe, to je bilo prekrasno, ekipu junior, ekipa senior. Imali smo ekipu junior i ekipu senior. I tu je ekipa senior za 5 bodova pobjedila ekipu junior. To je iskustvo, junior. To je neprocjenjivo, ne da, možete tu ništa. To kad vi gledate, te dvije ekipe, kako se žustro bore, kako je to zna, pa onda šapne drugom i neće reći na glas da slučajno druga ekipa neće. To je bilo divno. Da, vi ste se osim što ste vrijedno radili, predstavili podosta ovih nevidljivih i krasnih, i krasnih mladih, talentiranih ljudi. Jako ste se dobro i zabavljali u sve to. Pa to je, dani su imaju tu dvostruku bit. Jedna je predstavice široj javnosti, a druga je upoznat se međusobno. Evo, recimo, ne znam, ja sam Marka upoznala na sjednici cijelog HDDU-a, nismo se prije znali. Unutar samog ogranka upoznala sam puno glumaca koji su završili u Osijeku, koji nisu bili moja generacija, s kojima se jednostavno nisam susrela. Također i sad su nam se pridružili kolege iz Rijeke. Ako se vi međusobno ne znate i ne poznajete, onda zaista velika vjerojatnost da postoji more zapravo nevidljivih mladih da. Ljudi koji bi to trebalo je, to je dati oku javnosti, pa neka ono bude strogi sud, ali dajmo im da rade, dajmo im prostora, učinimo ih vidljivima, pa onda neka publika kaže svoje na kraju krajeva. Točno.
Mislim da je to fair, jer ovaj posao za koji ste se vi odlučili... A mi to radimo za publiku. Upravo to. To sam htjela reći. Jedini relevantan sud da se to radi za publiku. A publika će odlučiti. A do publike treba doći. A do publike treba doći. I vi zapravo sad za svoje mlade snage i pametne glave trebate udružiti, učoporiti i napraviti sve vas zajedno vidljivijima. Naravno i uz pomoć uz pomoć svih generacija. Upravo tako. Jer stvarno ne ide ako samo mladi. Vama stare generacije trebaju biti i starije generacije, i zrele generacije. Trebaju biti i svojevrsni supervizori, mentori i vjetar u jedan. Točno. I to je ono što, u čemu ćete vi, nadam se, nastojati. Pa tako funkcionira svaka pametna i dobra firma. Oni zapravo nikad nemate čovjeka da je sad direktor jako star. Uglavnom, stari ljudi se povlače. Ali imaju nekakve mentorske uloge. I mentori su. I to ne treba zanemariti. Naravno, ne, uopće. I guraju onda te mlade. Da, ali ako imaju tako čvrst oslonac u jednom zrelom kolegi mentoru, onda to zapravo, tek onda to može imati smisla. Ali evo, recimo, ja od kad sam mali, pa bez obzira na kazalište, nekako je uvijek bilo to, kaj ti znaš, koliko imaš godina. E sad, ako se nas postavi sad u ovom trenutku, tu poziciju, kaj vi znate koliko vi imate godina, šta mi možemo? Gotovo ništa. Gotovo ništa. Znači da nama je potrebna komunikacija. To je to je nešto što bi trebali zapravo svi, mislim, građani cijelog svijeta napraviti morali bi se odreći dijela vlastite slobode u korist tog društva. Mislim, o tome se zapravo sve ovo i radi. Ko je za to spreman? I ko razumije zapravo što to točno znači? To je isto, kako to prenijeti, kako nekog uopće pozvati. Da, vi se u ogranku družite, imate nekakve svoje redovite... Da, evo, mislim, ja sam preuzela ogranak ne tako davno, 2014. i zaista nastojim da mi imamo barem jednom u dva mjeseca jedan zajednički sastanak na koji se odazove tko od članova hoće. Nije sada ikog može, se prisiljava. Može, tko hoće, tko može, tko ima vremena. Da, ali zaista je ono što zaista nastojimo, to je da svaki naš član iz ogranka mladih ima neki svoj prostor. Sad su baš dvije kolegice, glumice, Elena Orlić i Marija Gloria Kekez, mi jučer došli s prijedlogom da žele napraviti projekt u suradnji s ogrankom umirovljenika. Što je, recimo, prekrasno i što baš je njihova ideja... Što zapravo povezuje sve ovo o čemu mi danas razgovaramo. Točno. Tako da je njihova ideja s jedne strane da oni posvete pažnju umirovljenicima, da zapišu njihove priče, da im oni prepričavaju svoje doživlje iz kazališta kako je nekad bilo, što bi oni zapisivali, automatski bi tako pravili tim ljudima društvo, neki od njih su u staračkim domovima, a mi bi doznali neprocjenjive podatke iz prve ruke o tome kako se nekad radilo i kako je s nekim redateljem ili glumcem koji više nisu s nama bilo raditi. Da, to su zapravo zlata vrijedne informacije koje ako netko stavi na kup mogu biti od velike, velike koristi. Vidite kako. Da. Što su vama, dragi moji mladi umjetnici, sljedeći koraci? Nećemo valjda čekati treće dane ogranka mladih? Ne, evo već sad, baš danas sam intenzivno slala pozivnice, zahvaljujući kolegi isto iz ogranka, mladom redatelju Lovri Krsniku i njegovoj komunikaciji sa kolegicom iz Rijeke Valentinom Lončarić, dolazi nam u Zagreb profesorica iz Južnoafričke Republike, Mart Munro, te će se održati u prostorijama preko puta Filozofskog fakulteta od 29.4. do 1. svibnja radionica Labane. A onda iza toga u lipnju, 4. do 6. lipnja, nam dolazi jedna od 6 master teachera Lesakove tehnike u svijetu, profesorica Deborah Kinghorn, koja će također održati radionicu. Mm-hmm. Tako da sad imamo... Da, evo, sad već imamo dvije sjajne stvari koje predstoje. Ljeto ćemo vjerojatno, kako to priliči svakom glumcu, redatelju i umjetniku koji do sebe drži, provesti na Dubrovačkim ljetnim igrama.
Pa čak i ne. Unutar ogranka dio ekipe, ja ću ostati u Zagrebu pisati doktora, tako da što se mene tiče nema ljeta. Opravdano. A dio kolega iz ogranka priprema projekt za ljeto na Štrosu i nadam se da će dakle, to zagrebačka, zaista zagrebačko ljeto, zaživjet. Ali da, vrijedit će. Dio je naravno po cijelom Jadranu. Eto, ja ove godine nisam. Dobro, ovo što vi imate u planu zapravo samo ove godine će oduzeti vaše ljeto, ali će zato sva druga biti kako treba. Jel da? Ja vam mogu poželjeti samo puno uspjeha. Puno hvala. Drago mi je da smo se dotakli nekih tema o kojima se rijeđe govori u ovom umjetničkom svijetu. Nadam se da zajedno zaista možemo pomaknuti brda i napraviti nešto korisno. Mi smo ovdje, slobodno nam šaljite sve mlade i talentirane koje treba učiniti vidljivima. Hvala, hvala lijepo. Vam puno. Hvala i vama i sretno s doktoratom, sa svim budućim aktivnostima i vas osobno i ogranka kao takvog. Hvala vam. Hvala lijepa. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz nas i ovog poslijepodneva. Vidimo se i sutra u 16:30. Hana i Mladen već čekaju. Doviđenja.